Ovo je bio uspon iz Povila, plaže za pse. Sada dalje prema Klenovici i onom poluotoku tamo koji se vidi. I evo kako sam rekao, sad sam došao na taj poluotok. Dakle, od tamo negdje po cesti spuštanje u Klenovnicu i ovdje na taj poluotok. Lijepo je, još su i valovi malo uljepšali ovo, tako da se uz obalu lijepo mogu vidjeti onako bjelina mora. Poslije poluotoka putem desno do naselja Smokvice.